svima, danas ću vam pokazati kako da promenite izgled start buttona. Trebate skinuti ovaj program VORB, idete na download i skinete neka od ova 3 fajla. Kada to uradite, idite gdje se instalirali vaš VORB i ovakva tri ikonice će vam biti. Vi pokrenite ovu ikonicu VORB i evo ga. Sada kako da skinete neki start button, odete na vaš Google i kucate VORB skin start button. I idete na ovo slike i evo ga, nešto je pronašao. Hajde na primjer ovaj. Kako se raskinuti, idete prikaži originalnu sliku i sada idemo da skinemo. I evo ga. Sada kako da to namestite neki drugi start button, odete gdje vam je skinut i sad idete na ovo resources i ovdje samo ubacite. Evo, ja ću imati što sam vama preskinuo i sada kako da ih ubacite, idete desni klik na ovo ovdje settings i izaberete jednostavno i to je to. Evo vidite, promijenili smo izgled start buttona. Vidimo se.